Da Samsung zna napraviti odličan premium uređaj uvjerili smo se već ranije. Sve od prvog Galaxy modela koji je potresao tlo iPhone-u, prodaja raste i svaka sljedeća generacija postavlja nove standarde za klasu. Sad kad smo već vidjeli novu perjanicu, S8, vratili smo se na prošlogodišnji model, S7. Mi imamo verziju SM-G930F sa 32 GB interne memorije. Ova verzija je single SIM. Uređaj dolazi u nekoliko boja, white, gold, silver, pink, gold i black koju mi imamo na testu. Kako S7 stoji nakon godinu dana od pojavljivanja, pogledajte u nastavku. Samsung je postavio standarde visoko gore sa svojim odličnim Super AMOLED ekranima. Ni ekran S7 modela nije izuzetak. Radi se o 5,1 inčnom Super AMOLED ekranu Quad HD rezolucije. Rezolucija je prvi put viđena još na S6 i S6 Edge modelima. Kombinacijom ove dijagonale i rezolucije dolazimo do brojke od 577 piksela po inču. Slika je savršeno jasna i čista, boje su prikazane odlično, a kao i obično kontrast je perfektan. Reprodukcija crne boje je također odlična. Kao što smo spomenuli, rezolucija je Quad HD, ali je implementirana opcija podešavanja rezolucije koja je tu da produži trajanje baterije i poveća performanse uređaja. Tako na raspolaganju imamo tri rezolucije, HD, Full HD i Quad HD. Vidljivost na suncu je odlična. Senzor osvjetljenja posao radi također vrlo dobro i nudi odličnu maksimalnu vrijednost osvjetljenja ekrana. Always on display funkcija je također tu. Blue light filter opcija je podržana i predstavlja funkciju koja filtrira plavu boju i tako manje zamara oči tokom korištenja. Samsung je na S7 modelu predstavio novi senzor rezolucije 12 megapiksela. U odnosu na 16 megapiksela kod S6 donosi manju rezoluciju, ali svi ostali parametri su unaprijeđeni. Radi se kao što smo rekli o 12 megapikselnom senzoru sa dual pixel autofokus sistemom, gdje se svaki piksel ponaša kao fokus piksel, što rezultuje najbržim autofokus sistemom do sada viđenim na smartfonu. Isti sistem je primijenjen na S8 modelu. S8 također posjeduje veće piksele u odnosu na S6, veći otvor blende što automatski znači više svjetlosti i na sve to optička stabilizacija je ostala tu. Kvalitet fotografija je odlična. Oštrina je jako dobra, reprodukcija boja kao i kontrast. Nivo šuma je odlično kontrolisan. Definitivno se osjeti napredak u odnosu na S6 model. Polje na kojem S7 zaista briljira jeste fotografisanje u uslovima lošeg osvjetljenja. Zahvaljujući dobro podešenom post-procesingu, fotografije noći izgledaju jako dobro sa niskim nivoom šuma i odlično prikazanim detaljima. Od ostalih funkcija kamere tu su Face Detection Autofocus, optička stabilizacija slike, geotagovanje, uporedno slikanje 9 megapikselnih slika u toku snimanja, Touch Focus, Face i Smile Detection, automatski HDR kao i panorama režim. Dostupni režimi kamere su auto, profesionalno, panorama, selektivni fokus, usporeno kretanje, brzi snimak s prekidima, hrana, virtualni snimak, video kolaž i emitovanje uživo. Režim se može odabrati jako jednostavno prevlačenjem s lijeva na desnu interfejsu kamere. Video snimak zabilježen zadnjom kamerom je u 4K rezoluciji i kvalitetom se smješta u sam vrh ponude. Pored standardnog 4K režima, tu je i Full HD snimak pri 60 frameova, HD pri 240 frameova, kao i VGA snimak. HDR snimak je također na listi opcija. Prednja kamera je zadržala rezoluciju modela S6 i iznosi 5 megapiksela. Ono što je razlika jeste veći otvor blende na S7 modelu, što rezultuje boljom osvjetljenošću senzora i samim tim kvalitetnim fotografijama, kako u dobrom osvjetljenju, tako i u uslovima slabijeg osvjetljenja. Prednja kamera podržava HDR režim, a snima video materijal u 2K rezoluciji pri 30 frameova. Još jedno polje u kome S7 donosi inovacije i poboljšanja u odnosu na S6 jeste i njegov hardver. S7 dolazi u dvije verzije u zavisnosti od tržišta, Exynos 8890 Okta ili Qualcomm Snapdragon 820. Mi imamo verziju SM-G930F i radi se o globalnoj verziji koja dolazi sa Exynos 8890 chipsetom. Radi se o chipsetu sa 8-jezgrenim procesorom podijeljenim u dva klastera. Prve 4 jezgre su brze jezgre i koriste se za zahtjevne operacije te radi na 2,3 GHz, dok su ostale 4 štedljive i radi na nižem taktu, 1,6 GHz. Grafički čip predstavlja pravu poslasticu. 12-jezgarni ARM Mali T880 MP12. Sve aplikacije rade perfektno, kao i grafički zahtjevne igre. Nakon dužeg igranja igara primiti se blago zagrijavanje, ali ništa značajno. U uređaju dolazi sa 4 GB DDR4 memorije, te u konfiguraciji možete pronaći 32 ili 64 GB interne memorije. Interna memorija je proširiva putem microSD kartica kapaciteta do 256 GB. Naš model posjeduje 32 GB interne memorije, multitasking uz 4 GB RAM-a ne predstavlja nikakav problem. AnTuTu benchmark je pokazao rezultat nešto preko 137.000, što je bio vrhunski rezultat do pojave Snapdragon 835 chipset. Čitač otiska prsta je postavljen u Home dugme i radi odlično. Operativni sistem je Android 7.0 Nougat i sa Grace UX korisničkim interfejsom nudi pregršt opcije. Radi fluidno i bez bilo kakvih znakova sporog rada. Uređaj je na tržište stigao sa Android 6.0 verzijom, ali softverske nadogradnje u međuvremenu su donijele Nougat. Do kraja godine očekuje se i nadogradnja na najavljeni Android O. Kao i što se očekuje od modela iz premium klase, S7 je krcat konekcijama. Konkretan model koji mi imamo je single SIM i koristi nano SIM karticu, a u istom slotu se nalazi ležište za microSD memorijsku karticu. 2G i 3G su naravno podržani, a 4G podržava širok raspon svjetskih frekvencija. Za punjenje i prijenos podataka koristi se microUSB port. OTG je podržan i adapter je isporučen u fabričkom pakovanju. 3,5 mm ulatna slušalica je također prisutna. U modelu S7 ugrađena je litijum-ionska baterija kapaciteta 3000 mAh koju nije moguće otkloniti bez profesionalnog otvaranja uređaja. Baterija je manjeg kapaciteta u odnosu na Edge model, ali u odnosu na S6 kapacitet je povećan za 450 mAh. Uz telefon se isporučuje brzi adapter koji će vaš S7 napuniti od 0 do 100% za 90 minuta, a također je podržano i bežično punjenje putem QI ili PMA bežičnih punjača. Rezultati su oko 22 sata talk time-a i oko 250 sati stand-by-a na Nougat update. S7 je definitivno kompletan premium uređaj. Ako krenemo od displeja koji je jedan od boljih na mobilnim uređajima, preko dual pixel glavne kamere pa do odličnog hardvera, zamjerku nismo našli. Naravno uvijek postoji mjesta za napredak, npr. verzija sa 128 GB interne memorije bi bila dobra opcija, kao i stereo zvučnici. Sad kada je cijena došla na sasvim prihvatljivu razinu, S7 se čini kao odlična alternativa za trenutni S8 flagship. Pogotovo uzmemo li u obzir trenutnu cijenu S8 modela koja je i do 50% veća, S7 se čini kao razumnija varijanta modernog premium uređaja.